Usprkos pandemiji i nestabilnoj epidemiološkoj situaciji, i ove godine uspješno je privedeno kraju 8. izdanje festivala Istriotskog narječja. Ova godina je bila onako malo posebna iz jednostavnog razloga što svi smo obuhvaćali s tom pandemijom i to je zadesilo i nas. Mi smo lani imali jednu super 7. ediciju gdje smo u ovoj sali ovdje imali između 200 i 300 ljudi. U ovoj situaciji ovdje to je bilo stvarno nemoguće. I prvi put kad smo se mi našli da bi počeli pripremati u 2. mjesecu Balama, stvarno smo bili na mukama šta napraviti. Kroz vrijeme odlučili smo otići na tu medijsku, da tako kažem, promociju. Znači, napravio se film, napravili su se knjige, snimani su ljudi što se tiče izvornih govornika pjesama, napravljene su pjesme i ono što je nama u ovom trenutku najznačajnije, napravile su se internetske stranice festivala i one su samo jedan početak jednog rada, jer ove godine na njoj će biti objavljene sve ono što se dešava ove godine 8. edicije. Nešto ima iz prošle godine, međutim 2021. će nas uvesti u jednom mukotrpnom radu da tu ipak objavimo sve ono što je bilo svih ovih zadnjih 7 edicija. Tako da zadovoljni smo stvarno sa tim web stranicama. Mogu reći da u prva dva dana imali smo 6000 pregleda. Važno je njegovati tradiciju i narječje od najmanjih nogu. Iz organizacije festivala razmišljali su i onim najmlađima. Vježbenica na istriotskom jeziku, imparijamo dijaleto divertendoći ili naučimo istriotoko zabavu. Znači, to su 5 Ezopovih basni koje su prevedene na rovinjskom, baljanskom, vodnjanskom, galižanskom i šišanskom uz prijevod talijanskog. I uz to, na svakom od tom dijalektu postoji vježbe koje su pitanja i na istriotu i na talijanskom sa mogućnošću dopunjavanja sa crtanjem itd. Te vježbenice će se podijeliti svim školama osnovnim, nešto i u vrtićima, i onda će tu učiteljice dalje se pobrinuti da i ta djeca koja zapravo su nam buduća nada istriota, da se to ipak dalje da nastavi, da se ne izgubi. Naša televizijska kuća također je bila dio festivala. Jučer je emitiran dugometražni film pod nazivom Viaggiando tra remote melodie. To je završetak Istriota. To je dugometražni film koji se dugo se radio, najduže. 5 mjeseci je sve skupa trebalo jer su bile uključene dramske sekcije svih 5 zajednica Talijana osim Fažane. Svaka je spremila svoj dio, svoju neku priču, a kroz tu priču vodi jedan mladić koji dolazi posjetiti ove krajeve po priči svoga oca. Htio je upoznati ta mjesta. Svi zaljubljenici dijalekta imaju priliku posjetiti stranice festivala tijekom cijele godine i uživati u riječima i pismu istriotskog narječja.